Rak dojke najčešći je oblik raka kod žena u Hrvatskoj od kojeg oboljeva četvrtina novooboljelih žena. Karcinom dojke je najčešće dijagnosticirani malignom u žena u našoj županiji. Prosječno oboli oko 200 žena svake godine od ove maligne neoplazme. Ono što nas raduje to je da je smrtnost u padu. 2022. godine prema podacima zdravstveno-statističkog ljetopisa 58 žena u našoj županiji umrlo je od raka dojke. Udruga žena operiranih dojki NADA danas i sutra obilježava na Korzu dan Narcisa, posvećen oboljelima od raka dojke. Svake godine održavamo u ovo neko proljetno vrijeme, znači prvi dan proljeća 23.3. u stvari je dan Narcisa. Dan kada u stvari potičemo žene da obave samo preglede, da se jave na sve preventivne preglede koje su upućene, da, znači bitna je prevencija da bi mogli uopće poslije se kvalitetnije liječiti. A moralna podrška oboljelim pacijenticama je u fokusu djelovanja udruge NADA te udruge Liga protiv raka. Udruga postoji i djeluje već 28 godina. Djelujemo na svim spektrima u životu. Znači, ženama pružemo psihološku podršku, postoperativne vježbe, limfne drenaže, razne edukacije, radionice. Sve se to održava i unaprjeđuje sa ovakvim projektima. Ključ borbe protiv ove zločudne bolesti krije se u prevenciji. Dan je obilježen podizanju svjesnosti žena o važnosti pregleda, odnosno obavljanju mamografskih pregleda, koji su zlatni standard prevencije, koji otkrivaju promjene na dojci koje se javljaju prije nego bilo koji drugi dijagnostički postupak. Osim mamografskih pretraga, isto tako bitno je učestalo samo pregledavati dojke. Bit je, dakle, rekla sam da se čitava dojka obuhvati, odnosno da se palpacija učini na dva moguća načina, počevši od ključne kosti pa sve do završetka dojke. Dakle, sa dva prsta se nježno pritišće tkivo dojke i pri tome se palpiraju pojave otvrdnuća, uvučenja ili neka bolna područja. Zločudna bolest koja se otkrije dovoljno rano može se gotovo u potpunosti izliječiti. Rak dojke koji se otkrije odazivanjem na preglede, pregledima, samo pregledima dojke, iako je manji od centimetra, odnosno onaj sasvim sitni, a da ne govorimo ako je tek nastaje, može se izliječiti u 95 do 98% slučajeva. I zato savjet svim ženama da rade samo preglede dojki te da se odazivaju na mamografske pretrage, jer se rak može dogoditi svakome, poruka je okupljenih na Korzu.